projekta izgradnje hidroelektrane Ombla kod Dubrovnika ili zeleni i geolozi jednoglasno je sinoć učinilo i Dubrovačko gradsko vijeće. Deklaracija protiv izgradnje hidroelektrane Ombla jednoglasno je usvojena. Da je ovaj eksperimentalni zahvat koristan ne samo za prirodu i okolicu cjelini, uključujući dakle i graditeljsko nasljeđe, primarno i za samo stanovništvo i za gospodarstvo grada Dubrovnika, zbog čega ga je potrebno u potpunosti odbiti. Stanovnici rijeke Dubrovačke više se desetljeća bore protiv tog 150 milijuna eura vrijednog HEP-ovog projekta. Ja sam jako sretan, presretan jer smo spasili nešto što vode i voda nam je sve. Nadamo se da će ona biti vječna, bilo koja vlast da dođe, bilo koji gradonačelnik za sve buduće naraštaje, da nikome nikad neće pas na pamet taknuti se u Omblu i dovesti u opasnost ljudske živote. Nedavno predstavljena studija prihvatljivosti tog projekta za ekološku mrežu koju je financirao HEP ustvrdila kako je zgrada ublažavanja. Iz HEP-a priopćenje kako je studija samo dio poslova plaćenih izrađivaču. Vrijednost obavljenih poslova iznosi 2 milijuna kuna. Navedene poslove mogu obavljati sukladno isključivo tvrtke ovlaštene od strane Ministarstva zaštite okoliša i prirode. Studiju su ocijenili negativno. Nažalost, zbog vrlo izrazitog biološkog sadržaja koji se tamo nalazi, je ono problematično i tražimo ono rješenje koga bude dobro. Ali to ne obvezuje mjerodavno ministarstvo, posebno ukoliko vlada ovaj projekt proglasi strateškim. Iz Ministarstva gospodarstva pak priopćenjem poručuju da čekaju rješenje Ministarstva zaštite okoliša i prirode. Hidroelektrana Ombla nije projekt koji za elektroenergetsku stabilnost kojati odluku gradskog vijeća Dubrovnika, ali možemo istaknuti da će ministarstvo uvažiti volju građana. A volja građana je neupitna. Da se taj projekt prestane vaditi iz ladice svakih 10 godina i da konačno završi u smeću.